Dobar večer vam, poštovani gledatelji. Vi pratite emisiju 1 na 1. Ja sam Suzi Sokola, a moja večerašnja gošća, samim time i vaša, je rektorica našeg Dubrovačkog sveučilišta, gospođa Vesna Vrtiprah. Dobar večer, dobro nam došli. Dobar večer i vama i gledateljima Dubrovačke televizije. Na početku, kako ste? Jeste li uz buru uspjeli doći do nas? Bura je upravo lijepo vrijeme kad se, mislim, mi svi zajedno osjećamo ugodno. Malo da razbistrimo misli, feste nam dolaze, predblagdansko ozračje u gradu, a i puno toga za napraviti, vjerojatno i za zaključiti jednu godinu, u vašem slučaju jednu akademsku, i puno toga, ne akademsku u smislu kraja, kolokvija, ispita i završetka, ali zastaviti sve na svoje mjesto u tekućim problemima. Gospođo Vrtiprah, vi ste, dakle, rektorica našeg mladog i jako kvalitetnog sveučilišta. Međutim, i vi ste sami bili u struci profesorice i magistrirali ste i doktorirali društvene znanosti, od asistentice preko izvanredne profesorice do redovite profesorice i sada rektorice. Koliko je to u stvari slično, koliko različito i kako se isprepleću te dvije, nazovimo, profesije? Koliko je, što je zahtjevnije? Pa, mogu reći da su to dvije različite profesije. Biti profesor je posvetiti svoj životni vijek mladim ljudima, obrazovanju mladih ljudi i njihovom napredovanju, i veseli se, naravno, ne samo napredovanju tijekom obrazovanja, nego i nakon što završe studij, prateći njihove uspjehe na poslovnom planu. I posao je vezan za znanost i za proces obrazovanja. Naravno da mi svi koji smo sveučilišni profesori moramo jako puno raditi, uložiti izuzetno puno truda i vremena kako bi mogli napredovati u znanstvenim nastavnim zvanjima. Ja sam davne 1984. godine, mislim da je to bilo 1.11., počela raditi na Fakultetu za turizam i vanjsku trgovinu kao asistent. Upravo sam bila završila magistarski znanstveni studij. I naravno, tada je trebalo uložiti puno napora i učenja kako bi doktorirala. I tek onda sveučilišni profesor dolazi u situaciju da može biti biran u znanstveno-nastavno zvanje docenta, izvanrednog profesora, redovitog profesora i redovitog profesora u trajnom zvanju. I moj zadnji izbor, a to je redovitog profesora u trajnom zvanju, bio je 2007. godine. Recite mi, dakle, biti profesorica, biti u kontaktu sa studentima i doći do zvanja rektorice. Nekako mi se čini kao da to je uistinu velika odgovornost, jako puno toga je, ono što se kaže, na vašim plećima, na vama da odlučite, donesete odluke koje nekad možda nisu niti tako jednostavne za donijeti, možda nisu niti dobre za svih, ali se moraju donositi. Koliko vam to oduzima vašeg vremena, koliko pati li obitelj zbog toga, je li jednostavno uskladiti? Vrlo često smo u situaciji kada kažemo da nije jednostavno ženama biti na pozicijama i uglavnom to budu izgovori. Zašto nisu te kvote ispunjene, zašto žene nisu u politici, zašto žene nisu na rukovodećim mjestima? Kako se vi nosite s time? Pa, ja sam imala iskustva do sada, prije nego što sam se odlučila, naravno, kandidirati i preuzeti ovu funkciju i dužnost rektorice sveučilišta u Dubrovniku. Naime, tijekom mog životnog puta, radeći na Fakultetu za turizam i vanjsku trgovinu, koji je bio sastavnica sveučilišta u Splitu, ja sam obnašala dužnost prodekanice, ali i dekanice fakulteta 4 godine. I kad je osnovano sveučilište u Dubrovniku, isto tako od samog početka pa do izbora za rektoricu, bila sam prorektorica za nastavu. Što znači da sam na određeni način se upoznavala i sa ovim drugim dužnostima i obvezama i obnašala određene dužnosti i obveze prije nego što sam preuzela ovu funkciju. Ovaj posao je potpuno drugačiji od posla sveučilišnog profesora. To je posao vođenja jedne ustanove. Ustanove koja danas ima oko
kod nas 258 zaposlenika. To je posao gdje vi morate poznavati dobro poslovanje tvrtke, gdje morate dobro poslovanje poznavati isto tako svih tvrtki koji su i u okruženju, zašto jeste stalno u kontaktu, ali isto tako jako je važno znati taj i poznavati sustav obrazovanja visokog u Hrvatskoj, ali u evropskom prostoru visokog obrazovanja. Posebice ovaj sustav osiguravanja i unapređivanja kvalitete. Ne zvuči ni malo jednostavno, moram priznati. To je posao koji traži angažman svake osobe gotovo 24 sata. To je posao koji se, ono kako se kaže, nosi sa sobom doma. Baš zato sam vas i pitala, pati li obitelj i možete li kao jedna žena, čini mi se da možete, da uspijevate u tome. Pa treba se znati dobro organizirati. To je pola posla, dobra tako organizacija. Je, tako je. Ali ne prođe dan kad ja kod kuće još ne radim sigurno jedno 2-3 sata. Jeste li možda primijetili tijekom godina, evo bili ste dakle i obnašali dužnost profesorice, dakle radili izravno sa studentima, sa mladim ljudima, sad ste rektorica, vremena se mijenjaju, vrlo često svjedočimo od osnovne škole preko srednje do fakulteta o pričama kako se promijenio odnos mladih ljudi prema, idemo reći to, autoritetu, dakle profesora. Jeste li primijetili neku razliku, imali tu pogoršanja ili poboljšanja nekog odnosa? Da li je to sada neka vrsta partnerstva ili možda postoji možda negativna konotacija čitave priče? Pa ja osobno mislim da taj odnos profesora i studenta se nije bitno promijenio. Studenti jedino sad više sudjeluju u čitavom nizu aktivnosti u obrazovnom procesu. Oni su više uključeni sa njihovim individualnim radom, više su uključeni u razne aktivnosti u tijeku samog obrazovnog procesa, sudjeluju u različitim seminarima, sudjeluju u različitim radionicama, sudjeluju u čitavom nizu različitih projekata. I mi smo sad, isto tako proteklih par godina, imali izuzetno dobre rezultate naših studenata koji su se natjecali na različitim case studijima gdje je bila konkurencija na nacionalnoj razini izuzetno velika. I oni su osvajali u pravilu prvo ili eventualno jedno od prvih mjesta na takvim natjecanjima. Lijepo je to čuti. Vi ste u svojoj dosadašnjoj karijeri objavili jako puno znanstvenih radova. Obično kada se spominju znanstveni radovi, tada se kaže nekako, ne kaže se, ali postoji određeno razmišljanje da je to ipak za uži krug ljudi. Je li to baš tako i zašto znanstveni radovi? Što nam oni govore? Koliko su oni značajni? Oni su nužni ako želite raditi ovaj posao, ali vi se nalazite u situaciji da stalno morate pratiti sve što se događa na onom znanstvenom polju na kojem obrazujete te mlade ljude. I objavljivanjem radova, istraživanjem, sudjelovanjem u različitim projektima, vi na neki način i sebe obrazujete, a to znanje onda prenosite mladosti, odnosno našim studentima. To je dobro znati i s moje strane za znanstvene radove. Jedno od vaših područja je marketing u turizmu. Možete li možda to nekako prebaciti, objasniti na case study Dubrovnika? Što biste vi učinili? Jeste li zadovoljni uopće sa našom marketinškom situacijom? Kako je Dubrovnik prezentiran? Što se promijenilo? Što biste možda vi učinili da se promijeni? Ja mislim da je Dubrovnik jako puno napredovao u tom upravljanju marketingom u odnosu na ono prije, jer je konkurencija sve i veća. Međutim, ja moram isto tako napomenuti da smo mi i prihvatili jedan izazov sad na odjelu za ekonomiju, poslovnu ekonomiju, sveučilište u Dubrovniku i potpisali ugovor sa gradom Dubrovnikom na izradi strategije razvoja turizma i odredba cruising turizma u Dubrovniku. Tako da sveučilište, odnosno upravo taj projektni tim koji će na tome raditi, sigurno će i na tom polju dati neka svoja viđenja i vizije razvoja Dubrovnika do 2025.
Koliko mladi ljudi, koliko su studenti zainteresirani za taj vid možda marketinga? Postoje, pretpostavljam, suradnje sa dakle, određenim firmama, sa određenim tvrtkama, kako bi se i uključili mladi ljudi, kako bi na kraju krajeva izučili taj posao, dakle, praktična strana svega onoga teoretskog što nauče na sveučilištu. Studenti su dosta uključeni u različite akcije. Mi smo nedavno potpisali ugovor sa PEM-om na izradi jedne marketinške kampanje za njihovu tvrtku. Potpisali smo ugovor sa vaterpolo klubom Ljug, gdje su uključeni studenti isto tako u izradi promotivne kampanje za naš vaterpolo klub. Nadalje, potpisali smo čitav niz ugovora, recimo, i sa nekim drugim tvrtkama, posebno hotelijerima, ali isto tako i sa bankarskim sektorom, gdje omogućujemo studentima stručnu praksu, naravno na dobrovoljnoj osnovi. I to se pokazalo jako dobro. Iz dva razloga. Prvo, što oni stječu određena znanja, određena iskustva, a s druge strane, veliki broj njih ostaje kasnije raditi u tim tvrtkama. Nadalje, sklopili smo ugovori za jedan projekt koji nosi naziv Web Post. I to je projekt koji se radi u suradnji sa gospodarskom komorom već 3 godine i gdje naši studenti sa odjela za računarstvo izrađuju web stranice za male poduzetnike. I na taj način oni svoje teorijsko znanje pokazuju u praksi. A s druge strane pomažu tim malim poduzetnicima, i to su mali poduzetnici do 3 zaposlena, kako bi im napravili jednu kvalitetnu web stranicu. Danas bez web stranice jednostavno se ne može opstati na tržištu. Točno. Naše sveučilište je startalo, krenulo 2003. godine. Što se promijenilo tada? Koliko je pošlo naprijed, kakve su se promjene događale, kroz što ste sve prolazili da bismo došli do evo 2015. godine i uistinu jedne zavidne razine? Ja mislim da je sveučilište jako puno napredovalo i to u svim segmentima sveučilišnog života. Evo jedan primjer. Mi smo krenuli 2003. godine i povezivanjem tadašnjeg veleučilišta i Fakulteta za turizam i vanjsku trgovinu sveučilište je krenulo sa 20 doktora znanosti. Danas ih mi imamo 101. Ja bih samo željela ovdje reći koliko me veseli da je u protekloj akademskoj godini naših 10 mladih nastavnika završilo svoje doktorske studije. Svi su oni doktorirali na drugim sveučilištima u Hrvatskoj. Ima oni koji isto tako i doktoriraju na inozemnim sveučilištima. Recimo, ja sam baš gledala jedan podatak i statistiku kako sam sad u fazi izrade sveučilišnog godišnjaka. Njih 4 je završilo studij na sveučilištu u Zagrebu, doktorski. 3 na sveučilištu u Splitu, 2 na sveučilištu u Rijeci. Sve ovisno o tome koje je područje njihovog interesa, odnosno za koje područje znanstveno i znanstveno polje se oni obrazuju. Recite mi, koliko naši studenti ostaju u gradu, koliko ostaju vezani uz sveučilište, postoji li mogućnost da ostanu raditi kao asistenti, pa da se kasnije naravno to pretvori u nešto konkretnije? Je li ima takvih slučajeva i interesa? Kad gledate taj povijesni razvoj sveučilišta proteklih 12 godina, bilo je dosta naših studenata koji su ostajali kao asistenti, zasnivali svoj radni odnos, ali to je bilo ono vrijeme kad je u Hrvatskoj postojala mogućnost zapošljavanja, kad smo mi imali takozvana razvojna radna mjesta. A onda se u međuvremenu davno dogodilo ovo što se dogodilo, to je recesija, i mi smo negdje u listopadu 2013. godine dobili zabranu zapošljavanja. Ne mi, sveučilište u Dubrovniku, nego sva sveučilište u Hrvatskoj. Tako je. I ja se nadam da će se ova situacija promijeniti, a neki pokazatelji govore da će se promijeniti na bolje i da će se otvoriti vrata naravno i našim studentima i studentima bilo kojeg drugog centra u Hrvatskoj. No, važno je da ima interesa. Tako je, interesa ima. I meni je jako drago, jako me veseli kad čujem kako naši bivši studenti doktoriraju, premda oni rade i u nekim drugim sektorima, što znači da postoji taj interes da se uključe u znanost, da se uključe u sustav visokog obrazovanja, a to iskustvo, naravno, iz prakse može samo dobro koristiti. Naravno. Nedavno ste potpisali jedan ugovor o suradnji sa Hrvatskom elektroprivredom. Zbog čega je
takva jedna suradnja važna za sve učilište? To je dugoročna suradnja sa Hrvatskom elektroprivredom i to na polju obrazovanja i na polju znanosti, odnosno znanstveno-istraživačkog rada. Naravno, svaka suradnja, svaki sporazum uvijek mora imati interes jedne i druge strane. Oni su zainteresirani za izradu različitih studija, za izradu različitih projekata, naravno za njihove potrebe, ali isto tako su zainteresirani da se na sveučilištu u Dubrovniku kroz sustav cjeloživotnog obrazovanja organiziraju različiti seminari, različite radionice, različiti programi za njihove zaposlenike. A s druge strane, naši studenti isto tako mogu ići na organiziranu praksu u Hrvatsku elektroprivredu. Dakle, ustanova u stvari u funkciji gospodarstva. Tako je. Jer ja uvijek govorim da sveučilište nije izvojna cjelina, da ona mora biti u funkciji gospodarstva. I kad gledate naše studijske programe kroz proteklo razdoblje, mi smo uložili jako puno napora kako bi revidirali studijske programe u skladu sa potrebama tržišta rada. Počeli smo prvo sa revizijom studijskih programa odjela ekonomije i poslovne ekonomije, pa smo u sklopu te revizije pokrenuli još jedan studij koji nosi naziv IT management, nešto što je danas nužno i potrebno na tržištu rada. Zatim smo radili reviziju na odjelu za pomorstvo, nautike i brodostrojarstva, zatim studije računarstva, sad je u postupku revizija studije restauraterstva. Drugim riječima, nužno je prilagođavati se potrebama rada, pružiti de facto studentima što bolje ishode učenja, odnosno što bolje kompetencije kako bi se uključili tržište rada. I naši su studenti naše ogledalo. Kako bi bili, to često čujemo, što konkurentniji na tržištu rada. Tako je. Uz naše sveučilište, koje volimo reći da je mlado, jer uistinu jest mlado sveučilište, ne vezuju se baš neki prijepori, ne postoje neke, nazovimo, trne točke uopće. Međutim, negdje krajem ljeta počele su priče, odnosno nesuglasja, oko prostora u kojem je smješten rektorat, dakle oko Ljetnikovca Crijević-Pucić, u kojem je nekada bio smješten Dubrovački simfonijski orkestar, također važna institucija kulture našega grada, bez koje naravno ne možemo zamisliti nikakvo funkcioniranje, naša isto krasna iskaznica u svijet i naši poklisari svega onoga što grad čini gradom. Međutim, vaš ugovor istječe, čini mi se, do kraja ove godine, konkretno 29. prosinca. Mi ćemo pogledati sada zajedno jedan prilog koji smo snimili u rujnu mjesecu, pa ćemo ga onda zajedno prokomentirati. Prostor u kojem posljednjih 10 godina radi Dubrovački simfonijski orkestar nije primjeren radu jednog takvog tijela. Sami pogled na prostoriju potvrđuje činjenicu da je održavanje koncerata tijekom jesenskog i zimskog razdoblja gotovo nemoguće, izjavio je ravnatelj. Na taj način se ne može raditi na edukaciji mladih i ima one stalne programe s kojima možemo biti prepoznati u gradu Dubrovniku. Skladišni prostor nije primjeren za držanje i čuvanje vrijednih instrumenata, jer po zidovima izlazi sol, pa isti trpe određene štete. Što se tiče povećanja orkestra koji je nužan za, na primjer, za izvođenje otvaranja ljetnih igara ili koncerata na ljetnim igrama ili koncerata na otvorenom, što bi mi htjeli izvoditi, ovdje je nemoguće organizirati načini prove za veći sastav orkestra. Kultura je u Dubrovniku jako važna, ističe Milat, kao i svi njeni segmenti, a orkestar je u posljednje vrijeme napravio značajne pomake u svom radu. Pitanje povratka u prostor Ljetnikovca nije došlo ishitreno, već se nametnulo samo po sebi. Mi smo tamo bili prije sveučilišta, mi smo i dalje nosilac prava korištenja u zemljišnim knjigama. O tome hoće li u obnovljenom prostoru Ljetnikovca Crijević-Pucić ostati rektorat sveučilišta ili će se po isteku ugovora vratiti Dubrovački simfonijski orkestar, odlučit će grad Dubrovnik. Ne diramo se u sveučilište, ali mislim da orkestar mora ima svoj prostor i mislim da će nas u tome sigurno trebati podržati i sveučilišta. Do odluke je tek nešto više od 2 mjeseca, pa Milat naglašava. Ako ističe ugovor, a ističe, logično je bi bilo da
se tamo vrati onaj koji je bio. Vrijednost i značaj ovih institucija u gradu je neupitna, pa je možda vrijeme da se konačno pronađe i primjereno rješenje kako bi Dubrovnik mogao s pravom nositi ime grada u kojem je kultura način razmišljanja i življenja. Evo, vidjeli smo prilog koji smo snimili u rujnu mjesecu sa ravnateljem Dubrovačkog simfonijskog orkestra Damirom Milatom. Možda da podsjetimo i nas i vas i gledatelje, dakle nekadašnja gradonačelnica Dubravka Šuica i tadašnji rektor sveučilišta u Dubrovniku Mateo Milković potpisali su ugovor o dodjeli Ljetnikovca Crijević Pucić na uporabu sveučilišta bez naknade, a kojeg je do tada koristio Dubrovački simfonijski orkestar. Time je sveučilište dobilo zgradu rektorata, a ugovor je istekao 2014. Međutim, trenutni gradonačelnik produžio ga još godinu dana. Kako biste vi prokomentirali ovu trenutnu situaciju? Jednom prigodom smo razgovarali, tada ste mi rekli da je, bez obzira što je to bez naknade, da vi ste uložili velika sredstva, su uložena da bi se ovaj prostor prekrasan doveo u današnje stanje. Točno prije 11 godina potpisan je ugovor sa gradom Dubrovnikom i Ljetnikovac je dat na korištenje sveučilištu i to za potrebe rektorata. Obaveza koju je sveučilište preuzelo temeljem potpisanog ugovora je da obnovi unutrašnjost Ljetnikovca, ali isto tako i renesansni vrt. Ta unutrašnjost je bila dosta devastirana i uloženo je 11 milijuna kuna. Isto tako je ta unutrašnjost, ono što bi željela reći, gotovo vraćeno prvobitni, onaj izvorni oblik Ljetnikovca, jer se obnova radila u skladu sa smjernicama konzervatora. Mi smo preuzeli između ostalog obvezu održavanja i plaćanja naravno svih režijskih troškova. I kad je istekao taj ugovor koji je bio potpisan na 10 godina, naravno poslali smo zamolbu gradu Dubrovniku i gradonačelnik nam je produžio ugovor za godinu dana koji ističe sada 29. prosinca ove godine. Isto tako smo ponovno uputili zamolbu gradu Dubrovniku da nam produlji korištenje ovog prostora za potrebe rektorata i naravno sada čekamo odluku gradskog vijeća grada Dubrovnika. Naravno da je neupitna odgovornost vas kao rektorice u slučaju da se dogodi. Dakle, datum je jako blizu, nema baš previše vremena. Ovo je velika stvar i ne može se preko noći riješiti. Bilo je dovoljno vremena za razmišljanje i za konkretnu odluku. No, postoji li ikakvo alternativno rješenje? Mi znamo da će se raditi kampus, ili tako da se planira raditi sve to. No, jeste li spremni u slučaju negativne solucije? Kamo? Ja bi prvo pričekala odluku gradskog vijeća grada Dubrovnika. Bilo je različitih razmišljanja putem medija o tome može li rektorat preseliti u zgradu koja je obnovljena, u središnju zgradu koja se nalazi u tom budućem kampusu, ja bih rekla, sveučilišta u Dubrovniku. Međutim, u toj zgradi danas se odvijaju studiji odjela za komunikologiju i studija odjela za restauraciju i krenuo isto tako sa izvođenjem studiji povijesti Jadrana i Mediterana. Znači, prvi studij sa područja humanističkih znanosti koji se izvodi u suradnji sa Filozofskim fakultetom sveučilišta u Zagrebu. Prva generacija je ove godine upisana, ali do godine ide druga generacija. Do godine ide i druga godina preddiplomskog sveučilišnog studija, znači ove generacije koja je sad upisana. Da. Što znači da nam stalno se stvara nova potreba za prostorom. Istina je da je planirano, kada dođe jednog dana do realizacije druge faze izgradnje sveučilišnog kampusa, da se u tom prostoru traži rješenje za smještaj rektorata. Mi smo, baš kao što to i nalažu pravila, pitali i drugu stranu, onu trenutno relevantnu. Dakle, pitali smo aktualnog gradonačelnika grada Dubrovnika, Andra Vlahušića, da nam kaže svoje mišljenje u ovom trenutku. Vidjet ćemo, to je, dakle, pitanje postavljeno prije par dana, pa pogledajmo zajedno što nam je gradonačelnik odgovorio. Što se tiče rektorata, u ovom trenutku je uknjižen Dubrovački simfonijski orkestar, ali državno odvjetništvo je pokrenulo spor i traži brisanje toga
uknjižbe, znači u ovom trenutku grad Dubrovnik nije formalno uknjižen, ali mi ćemo jednostavno podržati da rektorat ostane najmanje godinu dana dok se ne riješi odnos između orkestra i samoga sveučilišta. Što se tiče ostalih stvari sa sveučilištem, odobrili smo 30 milijuna kuna za studentski dom, za studentski standard i to ćemo realizirati već nešto u ovoj godini, nešto u narednoj godini. Nadam se da ćemo riješiti pitanje komunalnog doprinosa koje sveučilište dužno gradu, tako da sveučilište će imati punu potporu kao i do sada u cijelosti grada Dubrovnika. Evo, čuli smo, gradonačelnik, dakle, čini mi se, nastoji omogućiti rektoratu sveučilištu još jednu godinu prilagodbe, odnosno pronalaska jednog adekvatnog rješenja za smještaj. Vidjet ćemo kako će to utjecati. Možete li prokomentirati ovu njegovu razmišljenju? Pa evo, ja bih se ovom prilikom željela zahvaliti gradonačelniku na njegove želje, naravno, da potporu ne samo smještaju sveučilište rektoratu, odnosno rektorata u Ljetnikovcu, nego na svekolikoj potpori koji je davao tijekom razvoja sveučilišta u proteklih 12 godina, ali isto tako i Županiji Dubrovačko-neretvanskoj, jer zaista bez potpore lokalne zajednice jako je teško razvijati jednu ovakvu ustanovu. Naravno. Gradonačelnik je spomenuo i studentski dom, dotaknuo se, mi ćemo ga se nešto kasnije dotaknuti. Vi ste trenutak prije spomenuli novi studij, dakle nove studente i to odvijanje koje isto tako zahtjeva prostor, odvijanje nastave. Dakle, otvoren je novi studij, preddiplomski sveučilišni studij, povijest Jadrana i Mediterana. Međutim, nedavno je otvoren još jedan vrlo zanimljiv studij, posebice za ovo naše područje, dakle, hotelijerstvo, restoraterstvo i gastronomija. Nekako je logično da se upravo takav jedan studij otvori u ovom našem gradu koji je pršti od turizma, od ugostiteljstva, od svega onoga, od gastronomije, svega onoga lijepoga što se veže uz jednu sliku turističke destinacije. Možda pitanje zašto se toliko dugo i čekalo na to ili nisu bili adekvatni uvjeti, jer nekako se logično nametalo da takav jedan studij bude u našem gradu. Evo, samo prije nego što vam na to odgovorim, moram vas ispraviti. Nama je studij povijest Jadrana i Mediterana krenuo od ove akademske godine, znači 2015. 2016. Ja moram reći da sam jako i zadovoljna i vesela, jer smo time napravili jedan veliki iskorak. Jer smo pokrenuli jedan studij sa područja humanističkih znanosti i time otvorili vrata za pokretanje i drugih studija sa tog polja znanosti. A što se tiče ovog drugog studija, mi smo dobili dopusnicu u studenome ove godine, znači 2015. I taj studij će krenuti od sljedeće akademske godine, znači 2016. 2017. Pokrenuti studij zaista zahtjeva jako puno i znanja, ali zahtjeva i zadovoljenje određenih uvjeta koje je nužno imati da bi se dobila pozitivna ocjena Agencije za znanost i visoko obrazovanje i da bi ministarstvo na temelju pozitivne ocjene Agencije za znanost i visoko obrazovanje donijelo odluku, prvo da je taj studij u skladu sa strategijom razvoja općenito visokog obrazovanja u Hrvatskoj, da je on opravdan za financiranje i donijela odluku da se taj studij upiše u upisnik studijskih programa. Jer tek upisom u upisnik studijskih programa onda je diploma naravno valjana. Mi smo 2013. godine donijeli odluku na Senatu o pokretanju studija hotelijerstvo, restoraterstvo, gastronomija, smatrajući da je taj studij neophodan kako bi se obrazovali mladi ljudi i kako bi se na taj način i podigla kvaliteta usluga u turizmu. Moram još nešto reći, a to je da studij turizma imamo na odjelu za ekonomiju i poslovnu ekonomiju i da se taj studij turizma izvodi u Dubrovniku još od 1970. godine, kad je sveučilište u Zagrebu, odnosno ekonomski fakultet, osnovao Fakultet za turizam i vanjsku trgovinu, koji se onda 1974. godine postao sastavnica sveučilišta u Splitu, zato što je to bilo onda regionalno. Da.
Međutim, ovaj studij je drugačije koncipiran. On je koncipiran kao stručni studij, prediplomski, i elaborat koji se radio i koji je morao proći taj proces vrednovanja, radili su ne samo naši nastavnici, nego su isto radili i stručnjaci iz prakse. Što znači da smo pokušali napraviti jedan takav studij, jedne takve ishode učenja koji će zaista mladima omogućiti ono što se reče izvrsnost u svom poslu. I ovo je stručni studij gdje smo morali dobiti još i pozitivno mišljenje Nacionalnog vijeća za visoko obrazovanje, znanost i tehnologiju, jer sveučilište u pravilu izvode sveučilišne studije, a mogu, ukoliko se pokaže potreba i koliko i sve ove institucije koje moraju dati svoje mišljenje smatraju da je takva potrebna opravdana. I uspjeli smo cijelu tu proceduru i vrednovanja ovog studijskog programa uspješno završiti i dobiti dopusnicu, kažemo, studenom 2015. godine. Kakav, pretpostavljam da imate onaj što se zove feedback, dakle povratnu informaciju o interesu za ovaj studij, i postoji li mogućnost da postane i magistri, da se razvije dalje? Ja znam da je to korak naprijed, ali u svakom slučaju vjerujem da će i toga biti. Meni je izuzetno drago jer sam imala povratnu informaciju da su se mnogi studenti već za upis u akademsku 2015-16 interesirali za ovakav studij i slali često i upite kad ćemo ga pokrenuti, da li smo dobili dopusnicu i tako dalje. Međutim, moram vas još nešto upozoriti, to je da kad se radi o stručnom studiju, preddiplomskom, nastavak je na diplomskom specijalističkom studiju. Što znači da oni imaju jedan malo drugačiji sustav obrazovanja nego što imaju studenti na ovim sveučilišnim preddiplomskim studijima. Međutim, autonomija je sveučilišta da odredi prijelaz sa stručnog na diplomski i diferencijale koje je potrebno položiti da bi takav student koji završi, recimo, preddiplomski stručni studij se mogao upisati na diplomski sveučilišni. U svakom slučaju otvorena, tako je. Vi ste sami završili magisterij u Splitu, dakle znate kako je to biti van svoga doma. Idemo pokušati kratko vratiti se na ono što je upravo naš gradonačelnik rekao, dakle studentski dom, nešto što naš grad nema, mislim da je to jedino sveučilište koje nema, dakle grad. Danas jedino sveučilište trenutno u Hrvatskoj je. Bolna točka. Koliko smo se približili realizaciji jednog takvog važnog projekta koji je preduvjet da bi sveučilište kao tako funkcioniralo u svojoj punoj snazi? Ja mislim da je izgradnja studentskog doma nužna za razvijati Dubrovnik kao sveučilišni grad. Taj projekt je pokrenut još prije nekoliko godina i uložilo se zaista i jako puno truda kako bi došli danas u situaciju da imamo potvrdu glavnog projekta, da možemo aplicirati na europske fondove. Naime, mi smo od onog idejnog projekta preko glavnog projekta, izvedbenog projekta, dobijanje, možemo reći, jednostavno građevinske dozvole, našli se u situaciji da smo gotovo više od godinu i pol dana u suradnji sa Ministarstvom znanosti, obrazovanja i sporta pripremali ovaj projekt za prijavu na europske fondove. Prvi put se otvorila mogućnost realna, to je 18. rujna, kad je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije raspisalo natječaj i propisalo uvjete za kandidiranje projekta studentskog doma na takav natječaj. Sredstva se dodjeljuju bespovratno i daju se za rekonstrukciju postojećih studentskih domova, ali za izgradnju novih. I mi smo sad u fazi izrade prijave ovog projekta na strukturni fond konkurentnost i kohezija 2014-2020. Znači, sad smo se nakon nekoliko godina zaista našli u situaciji onog kad je izgledno, kad možemo nešto konkretno napraviti, odnosno kandidirati na ta sredstva EU. Jer zašto vas ovo pitam?
studenti koji dolaze u Dubrovnik vrlo često se susreću sa situacijom 1.6. ili čak 1.5. u ono vrijeme najgoruće za njih, dakle ispitni su rokovi, treba sjesti i učiti i raditi, oni imaju problem stana. Tako. Jer Dubrovnik je kao takav turistički orijentiran i ti stanovi u gradu uglavnom se, dakle, afitavaju, što bismo rekli, iznajmljuju studentima od 1.10., 1.11. čak do 1.5., 1.6. Zato je to taj gorući problem. I to je, a s druge strane možemo reći da je i Dubrovnik dosta skup za studiranje. Točno. Pored ovog problema smještaja. A izgradnjom studentskog doma riješio bi se ne samo smještaj, nego i prehrana studenata i naravno i čitav niz nekih društvenih prostorija koje su nužne za ove studente, odnosno za mladost. Za odvijanje normalnog studentskog života. I otvorile bi se isto tako mogućnosti za privlačenje studenata, ne samo iz Hrvatske, nego Europe i svijeta. Već sada ih ima i na ovakav način, a sa dobrim uvjetima i ne sumnjamo da bi ih bilo više. Ta dolazna mobilnost i svake godine, iz godine u godinu je sve veća. Mi smo protekle akademske godine imali 53 studenta iz Europe koji su proveli i studirali jedan semestar, a neki su čak ostajali dva semestra na sveučilištu u Dubrovniku. Što je jedan dobar pokazatelj da imamo zaista mogućnosti razvoja sveučilišta u Dubrovniku kao međunarodnog sveučilišta, odnosno onog sveučilišta koje će biti međunarodnije prepoznat. Izišli smo još, moram reći, u susret zaista studentima koji dolaze iz inozemstva kroz ovaj Erasmus program, na način da smo čak ponudili 50 kolegija koje se izvode na engleskom jeziku i nastojimo što više integrirati među naše studente i u studentski život grada Dubrovnika. Jako lijepo da čuti. Mi se polako privodimo kraju našu emisiju, no evo, za sami kraj htjela bih reći, Agencija za znanost i visoko obrazovanje dodijelila je našem sveučilištu jednu uistinu jako lijepu, certifikat, je u stvari prava riječ, ali priznanje. Priznanje jednu za visoku kvalitetu, rijetko koje sveučilište to ima. Međutim, to je dosta nezapaženo na nivou Hrvatske prošlo, što nije baš shvatljivo. U Dubrovniku je naravno to primijećeno, zamijećeno i objavljeno. Vrlo kratko, što to znači za sveučilište? Sve ustanove visokog obrazovanja, odnosno sva sveučilišta, prolaze procjenu. Mi to kažemo akreditaciju. Tu akreditaciju provodi Agencija za znanost i visoko obrazovanje, ali konkretno na sveučilište dolazi jedna međunarodna povjerenstvo, peteročlano, i naravno među njima nisu samo nastavnici, nego isto tako student koji dolazi sa nekog od europskih sveučilišta i oni procjenjuju sve segmente sveučilišnog života. Znači, studijske programe, znanstveno-istraživački rad, uvjete studiranja, opremu, infrastrukturu, razgovaraju sa studentima, razgovaraju sa nenastavnim osobljem, razgovaraju sa nastavnicima i na temelju toga oni izdaju certifikat da li vam je taj sustav osiguravanja i unapređenja kvaliteta u razvijenoj fazi. Sveučilište je tu akreditaciju u Dubrovniku, sveučilište u Dubrovniku je prvo sveučilište koje je prošlo u Hrvatskoj. Nakon toga je, koliko se ja sjećam, akreditirano sveučilište u Rijeci. I mi smo zaista dobili taj certifikat i uručen nam je 2013. godine. On je na snazi 5 godina, što znači nakon toga ide ponovno procjena kompletno kvalitete sveučilišta. Mi smo na samome kraju. Drago mi je da smo s ovom temu završili. Još ću vas zamoliti za jednu rečenicu, ono za kraj. Visoko obrazovanje, isplati li se ulagati u njega? Ja mislim da trebamo poslati poruku svim mladim ljudima da se isplati ulagati u znanje i da se znanje kad tad na neki način kapitalizira, da moramo poticati mlade da se obrazuju, da ih moramo poticati sve više da se uključuju i u programe cjeloživotnog obrazovanja, što je razvijeno danas u Europi. A čitam nedavno europsko izvješće gdje kaže da se svega 2,5% ljudi u Hrvatskoj radno aktivnih uključuju u te programe cjeloživotnog obrazovanja. Diploma je jako važna, ona je ulaz na tržište rada. Međutim, treba cijeli život se obrazovati, treba cijeli život učiti da bi mogli biti kvalitetni u bilo kojem poslu koje radimo.
Dakle, za mlade i za one koji se mladima osjećaju. Za sve. U svakom slučaju. Profesorice, rektorice, gospođo Vrtiprah, hvala vam lijepa što ste bili našim gostom u emisiji 1 na 1. Našem sveučilištu želimo puno uspjeha. Ne sumnjamo uopće da će i nakon isteka ovih 5 godina uslijediti i novi certifikat s obzirom na način kako se radi i vjerujem da ćemo u nekoj drugoj prilici imati još puno novosti za ponuditi i za objasniti svima onima koji su zainteresirani, a vjerujem da su svi za rad tako mladog i dobrog sveučilišta, na kraju krajeva mladi ljudi Dubrovnika, što i želimo, ostaju nam i u gradu. Hvala vam lijepa još jednom, želimo vam puno uspjeha i želimo vam sve najbolje uz nadolazeće blagdane. Hvala vama što ste me pozvali, isto tako uz iste želje, sve najbolje, puno zdravlja i za nadolazeće blagdane. I naravno u novu godinu. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji, bila je to emisija 1 na 1 u kojom nam je gostom bila rektorica Sveučilišta u Dubrovniku Vesna Vrtiprah. Ostanite i nadalje uz program Dubrovačke televizije do neke druge emisije sa pravim i dobrim povodom. Srdačan pozdrav!